Nautičari u grad već odavno pristižu, Britanci tek u drugoj polovici srpnja. Hrvatska danas obilježava dan antifašističke borbe. Hrvatska jedino pobjedom protiv Škotske nastavlja natjecanje na Euro. Dubrovčani su spremni za navijanje. Poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. Nautički turizam pokazao se najotpornijim na korona krizu. Luksuzne jahte su u gradu pristizale prošle, a ne nedostaje ih ni ove godine. Tko su turisti nautičari, zašto nam i u kojem broju dolaze, zna Ivana Smilović. Nautički turizam budi nadu da će kakve takve sezone ipak biti. Tako u Dubrovniku posljednje vrijeme često uplovljavaju i luksuzne ljepotice, od kojih mnogima vlasnici nisu poznati. Jedna od takvih je i Šeherazada, jedna od najvećih jahti svijeta, duga 140 metara iz dva heliodroma, koja je u Grušku luku stigla drugu godinu za redom. A u Dubrovačku marinu svake godine dolaze vjerni gosti. Tako od 1979. godine jedan njemački par provodi tu 3 mjeseca ljeta, a situacija s koronom minimalno je utjecala na njihov boravak. Prošle godine smo jako malo išli u grad, ovaj put smo samo 2 puta išli do sad. Čini nam se da ide nabolje. Ovaj simpatični bračni par svoje dane provodi mirno, ponekad uz par dana plovidbe, a u smijeh objašnjavaju da malo dulje spavaju jer su ipak na odmoru. Pripremimo doručak, tuširamo se, prošetamo i onda pripremamo ručak. Popodne isto idemo malo prošetati pa malo odspavamo, a onda idemo pripremati večeru. Iako pričaju samo njemački, kroz godine dolazaka upoznali su mnoštvo ljudi, s kojima se, kako kažu, nekad sporazumijevaju i pantomimom. Samo fine ljude, kao i njega. I mlade ljude koji su iznenađujuće pristojni. Bračni par Hiršman u Dubrovniku će ostati do rujna, a planiraju se vratiti i sljedeće godine, jer ih oduševljava grad, dostupnost otoka i predivno vrijeme. A situacija u marini je iznenađujuće dobra. Naročito nam je porast dnevnih vezova, što recimo prošle godine skoro nismo uopće imali. Prošle godine nam je sezona počela, znači krajem 6. Ove godine već početkom 5. Znači i tu smo u prednosti punih mjesec dana. Tako da evo ponavljamo, nadam se da ćemo samo ovako i dalje nastaviti. Čini se da će nautički turizam i ove godine ostati svjetla točka turističke sezone. Kao što sami znate, COVID je ljude zatvorio u jedan prostor. Kad čovjek dođe na svoj brod, on je slobodan. I s te strane, znači, i prošle godine mi nismo imali problema s gostima, znači, naročito vlasnicima brodova koji su se u potpunosti osjećali sigurnima, bez obzira na COVID i na ekspanziju virusa, znači ove godine možemo reći da je situacija puno bolja. Od početka godine u nautici je zabilježeno 1087 dolazaka i 7259 noćenja. Najviše gostiju došlo iz Poljske, Češke, Njemačke, Hrvatske i Slovenije. U Velikoj Britaniji na snazi su stroge restriktivne mjere za putovanja koje im i dalje znatno otežavaju poslovanje. Lockdown je produžen do 19. srpnja. Sutra će se u Westminsteru, središnjem Londonu i na zračnim lukama diljem zemlje okupiti piloti, zaposlenici aviokompanija i turističkih agencija kako bi stvorili dodatni pritisak na vlasti za ublažavanje mjera. Evo što to znači za dubrovački turizam. Iako brojke zaraženih COVID-19 u županiji padaju, nažalost to ne znači da brojke turista u isto vrijeme naglo rastu. Posebno nam nedostaje jedno ključno tržište. I dok turiste svakako možemo vidjeti na našim ulicama, među njima se, kako doznajemo, nalazi jako malo Britanaca, pogotovo u odnosu na 2019. godinu. To su stvarno neusporedive brojke naprema 2019. godini, kada su gosti iz Velike Britanije bili broj 1 i po broju dolazaka i po broju ostvarenih noćenja. U prvih 19 dana lipnja ove godine došla su nam 244 Britanca, prošle godine bilo ih je 130, a 2019. godine u istom razdoblju došlo ih je 19.951. Što se tiče noćenja u razdoblju od 1. do 19. lipnja, ove godine ostvareno je 917 noćenja britanskih turista, prošle godine 619, a 2019. 92.541. I dok smo mi spremni primiti rado nam viđene goste, u Velikoj Britaniji još su uvijek na snazi stroge mjere.
Prema podacima koje imamo od našeg predstavništva u Velikoj Britaniji, za sada je još uvijek na snazi ta jedna restriktivna mjera gdje se traži jako puno zapravo tijekom njihovog povratka iz Hrvatske. Nadamo se kako će ta semafor lista biti revidirana krajem lipnja. Prema njima naravno i svi avioprijevoznici donose i planove svojih početaka letenja za Dubrovnik, tako da evo nadamo se da će se početkom srpnja ipak to malo promijeniti i revidirati. Do tada turizam se oslanja na druga tržišta. Trenutno su nam Amerikanci na broju jedan, oko njih Hrvati, Rusi, Njemci, što su nam dakako četiri iznimno važna tržišta obzirom na povezanost Dubrovnika s njima. Također Njemačka nas je stavila na zelenu listu, što je uvelike olakšalo i odmah se osjeti taj porast broja Njemaca u grodu, tako Amerikanaca, što će se povećavati naravno početkom izravnih letova iz Amerike u srpnju. A što se tiče restriktivnih mjera, negoduju i sami Britanci, pa tako njihove aviokompanije i turoperatori planiraju dan akcije u srijedu, kako bi vladu natjerali na što skorije popuštanje mjera. Do tada, vrata grada ih čekaju otvorena. U emisiji na dnevnoj bazi danas gostuje Nikolina Farčić, predsjednica Ceha ugostitelja i turističkih djelatnika Dubrovačko-neretvanske županije. Teme razgovora između ostalog su epidemiološke mjere koje su trenutno na snazi, cijepljenje, klimava sezona, ali i osvrt na razdoblje prije godinu dana kada su očekivanja bila bitno drugačija. Mislim da već ne ide po planovima, budući da smo prošle godine u ovo doba, mislim da ćemo ove godine u ovo doba biti na neki način oslobođeni od svih ovih uvjetovanja u smislu poslovanja. Međutim, to se nije dogodilo. Naravno da je taj virus tako nepredvidljivi, širenje pandemije dovelo do ovih ishoda koji su danas i uvjeta koji su danas na snazi, ali jednostavno te uvjete, odnosno pravila treba poštovati. Sami smo svjesni činjenice da to nije gotovo kad je gotovo i na neki način smo se prilagodili i poštujemo sva ta pravila i pokušavamo izvući najbolje od toga u kontekstu poslovanja. Cijelu emisiju pogledajte odmah nakon vijesti. Dan antifašističke borbe obilježava se 22. lipnja kao državni blagdan u znak sjećanja na osnivanje prvog sisačkog partizanskog odreda 1941. godine, koji je ujedno bio i prva antifašistička postrojba u ovom dijelu Europe. Što građanima predstavlja ovaj praznik, zna Iva Vukšić. Ovogodišnja proslava Dana antifašističke borbe događa se na 80. godišnjicu tog povijesnog trenutka, u kojem je Hrvatska poručila da fašizam neće proći i kada se u neizvjesnim vremenima svjesno opredijelila za pobjedničku stranu koja joj osigurala mjesto u današnjoj zajednici slobodnih naroda. Upitali smo naše građane koliko oni znaju o ovom prazniku i što on za njih predstavlja. Pa bitno je, to je prije bilo glavno za da se stvori država i to je bitno danas da se proslavi. Sve ostalo je normalno, tradicija je tradicija. Antifašistička borba je praktično udarala temelje našoj državnosti, našoj državi. I na osnovu antifašista mi smo vratili pojedine dijelove Hrvatske koji su bili poklonjeni Hitleru od strane Ante Pavelića. I svakako smatram da antifašizam i treba dalje njegovati i obilježavati 22.6. dan antifašističke borbe. Dok jedni naglašavaju važnost borbe protiv fašizma, drugi smatraju kako se neke od praznika treba ukinuti jer im ne predstavljaju ništa. Nimalo bitan, za me nimalo, nula, niti znam da je taj. Ja sam gojena drugačije i ostajem drugačije gojena. Meni zapravo nije važan jer nisam bila u Drugom svjetskom ratu, razumijem ljudi koji su bili u Drugom svjetskom ratu, koji su se borili, da im znači. Nama znače neki drugi blagdani. Dan antifašističke borbe. Koliko je bitan taj dan i što to zapravo? Bitan je, što je prijateljica rekla, bitan je ljudima koji su živjeli u tome periodu i koji su se borili na jednoj ili na drugoj strani, nije bitno. Neko je protiv, neko je za, ali razumijem ljude koji su u tom periodu živjeli. Meni znači toliko, pogotovo dok sam radila, da sam imala neradni dan. To mi je bilo važno, a sad ne vrijeđam nikoga, ne podcjenjujem nikoga, domovinski mi je puno važnije, sam imala osobne gubitke u domovinskom ratu. Meni ne znači ništa, baš mi ništa ne znači, nemam pojma da je danas praznik,
ne znači mi ništa. Dan antifašističke borbe slavi se od samih početaka neovisne Hrvatske. Točnije od 1991. godine i to na inicijativu prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana, koji je i sam pripadao partizanskom pokretu te drugih političkih i vojnih lica, partizana i antifašista koji su obilježili put u neovisnost. U Župi Dubrovačkoj održan je radni sastanak gradonačelnika grada Dubrovnika Mata Frankovića s načelnikom općine Silvijom Nardelijem i direktorom groblja Dubac Đurom Lonzom. Tema sastanka bila je tijek i nastavak radova na izgradnji groblja, kao i osvrt na dosadašnju dinamiku realizacije ovog kapitalnog projekta, posebice s obzirom na financijsku krizu uzrokovanu virusom COVID-19 i drastično smanjene prihode proračuna. U tom kontekstu na sastanku se razgovaralo o modelima financiranja druge etape projekta, za koji je prethodno ishođena pravomoćna dozvola, a obuhvatit će izgradnju samih ukopnih mjesta i objekata u obuhvatu groblja. Društvo groblje Dubac uskoro će započeti s pozivima građanima koji su podnijeli zahtjeve za grobnim mjestima, a dodjela istih će se obavljati prema redoslijedu za primanja zahtjeva. Broj zaprimljenih zahtjeva nešto je manji od 1900, a ovisno o tipu grobnice cijene će se kretati od 46 do 81 tisuću kuna. Na gradilištu su u tijeku završni radovi na izgradnji prve etape, a koja uz jednokilometarsku dvotračnu cestu sa svom potrebnom infrastrukturom uključuje dva velika parkirališta s 200 mjesta, nogostup, stepeništa, ograde i javnu rasvjetu i elemente hortikulturnog uređenja. Predviđa se kako će ova faza biti u potpunosti završena do kraja 2021. godine, s obzirom na to da su se radovi zbog situacije s koronavirusom u proteklom razdoblju odvijali smanjenim intenzitetom. Na budućem groblju Dubac moguće je smjestiti 3550 grobnih mjesta, što će se sukladno potrebama i zahtjevima dograđivati u narednim razdobljima. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 75 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Broj aktivnih slučajeva danas je ukupno 532. Među njima su 253 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 16 pacijenata, preminulo je 6 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 20 novih slučajeva zaraze koronavirusom, izliječene su 3 osobe. U posljednja 24 sata obrađena su 404 uzorka, a od početka pandemije analizirano je ukupno 81.578 uzoraka. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirana je jedna osoba pozitivna na koronavirus, u samoizolaciji 210 osoba, a u posljednja 24 sata zabilježena su dva kršenja mjere samoizolacije na granici. Na dubrovačkim plažama s radnom sezonom započela je i spasilačka služba Crvenog križa. Iako datum nikada nije bio kasniji zbog epidemije koronavirusa, pred dubrovačkom spasilačkom službom tjedni su velike odgovornosti s obzirom da je na plaži svaki dan sve više i više kupača. Mirela Zijadić. Da je spasioc biti lako, spasioc bi bio svatko. Nije lagan posao, ali je zato častan. Na kupalištima i plažama Danče, Mandrač, Belvi, Šulić, Štikovica, Zaton Mali i Orašac, naići ćete na momke u žutim majicama spremni na bilo kakvu intervenciju. Iako sve prođe većinom mirno, dogode se i nesreće, i to većinom izvan mora. Pa bilo je, prve dvije godine sam radio na lokrumu, tamo je bilo dosta intervencija od lomova ruka, lomova kukova, velikih posjekotina, tamo su i stijene i ljudi su padali, tako da je bilo. Pa je se baš ovdje na Mandraču, na primjer, jedna osoba je pala tamo niza skaline i bilo je problema s kukom, ona je trebala ići odmah na hitnu i djevojčica jedna tamo isto porezala se po nozi, isto bila jedna malo veća ozljeda, isto hitna odmah. Za spasioca se prvo mora proći obuka, koja nije nimalo lagan zadatak, ali što se mora, nije teško, pa tako za početak obuke trebate isplivati 400 metara u roku od 8 minuta. Tu još spada i ranjenje 25 metara, kad prođu tu normu, onda dolaze na tečaj koji traje 7 dana, tu prolaze razne vježbe od spašavanja, prve pomoći, ima i ekologija, mora isplivati 2 nautičke milje, moraju isplivati 50 metara vaterpolo kraul, ali moraju dobro znati stvarno prvu pomoć i ima i ta kombinirana vježba unutar 4 minute. Se radi simulacija pravoga spašavanja kad se kupač utapa ili kad je u nesvijesti.
Djeca bi trebala uvijek biti u pratnji roditelja ili starije odgovorne osobe. Djeca ne plivači u more obavezno moraju s mišićima ili kolutom, dok starije osobe, pogotovo one treće životne dobi, bi trebale izbjegavati izlazak kad je sunce najjače, te svakako ne bi smjeli naglo ulaziti u more. Pa ovo je način plutača koju mi koristimo pri izvlačenju osobe. Naprimjer, ako su neke malo veće osobe ili teže, onda nam ovo pomaže dosta pri plivanju i izvlačenju te osobe. Ili, na primjer, ako se neko umori, onda mu samo dobacimo ovu plutaču i izvlačimo je preko nje. Naravno, mi se usavršavamo svako nekoliko mjeseci, imamo kombinirane vježbe koje izvodimo baš na mandraču. Znači, to je izvlačenje čovjeka i pružanje prve pomoći. Na plaži Mandrač postoji lift za osobe s invaliditetom, pa će vam tako spasioci Bruno i Ivan pomoći u korištenju lifta. Spremni su pomoći bilo kome, od malog djeteta do starije osobe, a upravo je ta njihova humanost jedan od razloga zbog kojeg su se odlučili na ovaj posao. Evo, ovo mi je četvrta sezona. Znači, išli su po školama ljudi iz Crvenog križa, iz spasilačke službe i oni su pozivali ljude na tečaj i rekli su da postoji mogućnost kad se završi tečaj da možeš se priključiti Crvenom križu i spasilačkoj službi, a i već sam znao neke prijatelje koji su već tu bili, oni su mi svakako preporučili. Evo, prvotno sam 2018. godine se pridružio Crvenom križu, onda su meni rekli kao možda bi bio dobar kao spasioc ili radio u prvoj pomoći, i eto, odlučio sam se da ću radije biti spasioc. Položio sam norme, odradio tečaj tih 7 dana i evo me, treća godina tu sam. I hvala vam, momci. Vaš osmijeh na licu govori koliko zapravo volite svoj posao. Dok je humanih ljudi kao što ste vi na 7 dubrovačkih kupališta i plaža, kupači mogu biti potpuno sigurni, a vi ostali pamet u glavu, izbjegavajte visoke temperature i uvijek imajte sa sobom dovoljno tekućine. Vatrenima je danas biti ili ne biti. U 21 sat igraju protiv Škotske i jedino im pobjeda osigurava daljnje natjecanje na Euru. Nadamo se da su spremni, a sigurno su spremni dubrovački navijači koji se cijeli dan spremaju za navijanje. Mija Josipović. Navijačka euforija ne jenjava ni ovoga puta, posebno kada je odlučujuća za nastavak sudjelovanja na Europskom prvenstvu. Ja predviđam izjednačen rezultat i gledat ću naravno u kafiću, u kastra. U grad. Ja se nadam pobjedi. Da. Jeste li gledali prijašnje? Jesam. Pa je tu bilo 1-1, pa dobro je ona izgubili, ali valjda će biti dobro. Jeste li zadovoljni dosadašnjom igrom? Mislim da dobro igraju, a sad to je sve lopta je okrugle. Nogomet se tradicionalno gleda u kafićima diljem grada, a većina ih se priprema za nadolazeću utakmicu. Da, prenosite, pa evo vidite, možete malo i snimiti, ovdje imamo 5-6 televizija. Video zid, tako da, bit će utakmica u punom jeku. Mi smo već spremni, ima već tjednima smo mi spremni za ovu utakmicu na dolazeću, naravno ćemo zgaziti Škote. I to poručujem svi novi našim gostima iz grada, što su Škoti, da ćemo izgaziti. Pa evo, kao i do sad i prijašnjih godina, Tratorija će nam biti glavni u biti centar, imamo veliki ekran na kojemu će biti prikazana utakmica. U Beach Baru ćemo imati tri male televizije i nadamo se da će večeras, pošto je kasno na večer, odnosno u 9 sati, da će biti puno ljudi koji će pratiti. Nadamo se da će nekako biti euforija kao što je bila i za svjetsko prvenstvo. Predviđaju se rezultati, planiraju se odlasci kod prijatelja ili u kafiće na zajedničko gledanje utakmice, a neki pak ne dijele tu euforiju. Imam drugih obaveza, eto. Jeste li prijašnje pratili? Nisam, ne. Nemam vremena, bavim se drugim stvarima. Koliki rezultat predviđate? 1-1, svi daju, oba go. I gdje ćete gledat? Na pilama ćemo gledat. Čekat ćemo i gledat ćemo. Utakmice između Hrvatske i Škotske započinje večeras u 21 sat, a ova utakmica odlučit će koja od dvije države prolazi u sljedeći krug, te nam preostaje samo bodriti naše da se plasiraju dalje. A sada servisne informacije, Libertas Info. Zbog radova na vodoopskrbnoj mreži sutra u vremenu od 8.30 do 10.30 bez vode će biti ulica Franca Prešerna.
Zbog neophodnih radova na trafostanici Excelsior, sutra će doći do prekida struje od podne do 13.30 i to u sljedećim ulicama. Konavoska od kućnog broja 1 do kućnog broja 3, ulica Lazarina, kućni broj 2 i 2A, ulica Vicka Lovrina od kućnog broja 1 do kućnog broja 10, Bujićeva, kućni broj 1, Koločepska, kućni broj 2, ulica Frana Supila, kućni brojevi 10A, 11, 15, 17, te svi neparni brojevi od kućnog broja 25 do kućnog broja 41, te Župska, kućni broj 1, 2A, 3 i 5. Zbog neophodnih radova na trafostanici Žukovac, sutra će doći do prekida struje od 7 do 15 sati u mjestu Žukovac na otoku Mljetu. Dežurna ljekarna je Gruž. Podaci Državnog zavoda za statistiku pokazuju i da je prosječna mjesečna neto plaća po satu isplaćena za travanj iznosila 39 kuna i 84 lipe, a bruto 53 kune i 61 lipu, više u poslovnim minutama. Prosječna isplaćena neto plaća po zaposlenom u pravnim osobama u Hrvatskoj za travanj je iznosila 7.082 kune, što je na godišnjoj razini nominalno više za 6,9%, a realno za 4,7%. Podaci su to objavljeni u petak. U odnosu na ožujak ove godine prosječna isplaćena neto plaća nominalno je bila niža za 0,8%, a realno za 1,5%. Najviša prosječna mjesečna isplaćena neto plaća po zaposlenom u pravnim osobama za travanj isplaćena je u djelatnosti vađenja sirove nafte i prirodnog plina u iznosu od 11.652 kune, a najniža je isplaćena u proizvodnji odjeće u iznosu od 4.361 kunu. Iz Državnog zavoda za statistiku napominju da se od siječnja ove godine prosječne mjesečne neto i bruto plaće po zaposlenom izračunavaju dijeljenjem ukupnih isplata brojem zaposlenih preračunatih na ekvivalent punog radnog vremena. Popularna aplikacija za dopisivanje uvodi niz značajki koji će učiniti učinkovitijom za korištenje. Niz značajki koje će WhatsApp aplikaciju učiniti praktičnijom za korištenje mogle bi se početi primjenjivati najkasnije do kraja ove godine. Prvo je integracija Instagram Reels. Namijenjenim izradi i prikazivanju kratkih video zapisa, u Facebooku namjeravaju integrirati Instagramovu značajku Reels s WhatsAppom. Nestajuće poruke. U WhatsAppu namjeravaju u dogledno vrijeme proširiti svoje kako bi obuhvatili i multimedijske sadržaje poput fotografija i videozapisa. Podrška za više uređaja. Uskoro bi se u beta izdanju trebala pojaviti značajka koja bi mogla omogućiti podršku za korištenje na više uređaja odjednom. Kako sada stvari stoje, WhatsApp bi vam trebao prikazati stranicu s porukom login on a new device, a pristup bi trebao biti moguć s bilo kojeg uređaja. Brzo preslušavanje audio poruka. Ova značajka je već uvedena, a omogućuje ubrzavanje reprodukcije za 1,5 ili 2 puta. Novi način rada za godišnji odmor. Kada se uključi način rada vacation, poruke više neće stizati u inbox, već u read later gdje će čekati da ih pregledate. Pridruživanje grupnom propuštenom pozivu. Nova značajka Join Missed Call trebala bi omogućiti naknadno uključivanje u telekonferenciju dok još traje, korisno ako ste zbog bilo kojeg razloga zakasnili ili bili spriječeni. Više mogućnosti za Last Seen. U pripremi je nova značajka koja će omogućiti dijeljenje statusa Last Seen s odabranim kontaktima. Prebacivanje razgovora između Androida i iOS-a. Uskoro bi se trebalo promijeniti jer je u pripremi značajka koja će prijenos podataka te vrste učiniti mogućima u oba smjera. Dani pred nama su sunčani sa izrazito visokim temperaturama. Vremenska prognoza. I danas prevladava sunčano i vruće vrijeme, vjetar slab do umjeren zapadni i jugozapadni, na moru jugoistočni. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom do 36 stupnjeva. Gruž 32, Gorica, Lapad, Mokošica 31 stupanj, Cavtat, Gruda i Župa Dubrovačka 30 stupnjeva, Vidimetković 36 stupnjeva, Ploče 33, Korčula, Lastovo, Vela Luka 30 stupnjeva, Mljet 28, temperatura mora je 23,5 stupnja.
Vrijeme sutra. Sunčano i vruće ponegdje uz malu do umjerenu na oblaku, vjetar većinom slab jugozapadni. U idućim danima pretežno sunčano i vruće sa toplim noćima. Vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 30 do 36 stupnjeva. Opasnost od toplinskog vala bit će umjerena, stoga osobitu pozornost na zdravlje moraju obratiti kronični bolesnici od srčanih i krvožilnih bolesti. Preporučuje se izbjegavanje boravka na direktnom suncu te zaštita od UV zračenja, kao i lagana prehrana, uzimanje dovoljno tekućine i izbjegavanje većih napora u najtoplijem dijelu dana. Mnogo je savjeta kako se čuvati od sunca i vrućina, no najdraži način hlađenja, usput i slađenja, mnogima je sladoled. Tako se protiv vrućine danas borila i naša Zrinka Majčica. Topli dani su tek pred nama, a jedno od rješenja kako se osvježiti uz ove vrućine je kugla sladoleda. Kroz povijest je čak i Aleksandar Veliki bio ljubitelj ove slastice, a uživao je u snijegu i ledu s okusom meda i nektara. Danas su stvari drugačije. Znači, ima sladoleda sad koji se radi ono na voćnoj bazi, to su vam oni sorbeti koji nemaju mlijeka, znači pošto ima dosta ljudi koji alergični na mlijeko, pa onda moramo nadodavati ove. Ima sladoleda bez glutena, ima sladoleda koji se radi ono normalno kao što se i prije radilo, to je samo znači s mlijekom. Iako se sladoledi mogu pripremiti i doma, uvijek je slađe okusiti onaj iz sladoledarnice. Pri samom početku proizvodnje sladoleda broj vrsta koje su se nudile mogle su se prebrojati na prste jedne ruke. Sad ih je pak mnogo više. Ono, kad su već krenuli 68. to vam je bilo samo 4 vrste, znači ono početak je bilo čokolada, vanilja, limun i jagoda, ako se dobro sjećam. O okusima se ne vrijedi raspravljati, no kada je o sladoledima riječ, najviše se prodaju oni koji su godinama u proizvodnji. Klasika su uvijek ono najprodavaniji, to je čokolada, vanilja i ovo recimo odvočni limun i jagoda. Djeca vole ove čokoladne stvari, znači Nutella, Oreo i sve što ima čokolade na njemu. Ova najstarija poslastica zasigurno će uljepšavati ljeta još mnogim generacijama. Toliko u današnjim vijestima. Svakako ostanite uz Libertas televiziju i emisiju Na dnevnoj bazi. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.